Dobro jutro svima. Dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Danas ćemo najaviti ono što su jučer održali preskonferenciju iz grada, a to je advent u Karlovcu kojem se neopisivo veselimo, jer iz godine u godinu on je sve bolji, sve veći i sve bogatiji program ima i sadrži. Sa mnom je danas pročelnica u gradu Karlovcu, Danijela Peris, koja će nam više reći kako su uopće slagali taj program, je li on doista bogatiji nego što je bio prošle godine i nešto više o njihovom izboru za ovogodišnji doček nove godine, jer ćemo u novu ući sa grupom Magazin. Pročelnici, želim dobro jutro. Dobro jutro vama i svima koji vas slušaju i gledaju. Evo na početku, jučer doista jeste imali preskonferenciju, ne mogu to ovoga smuljati ni slušatelje niti gledatelje, jer su svi lokalni mediji prenijeli. Zapravo i kada počinje advent, kada završava, tu nekih većih promjena nema, ali i nešto o samom programu. Ja sam doduše posjetila vašu web stranicu, to nije loše složeno, lijepo je koncipirano na način da po datumima svi građani mogu vidjeti naši gosti, naravno, što se održava, u kojem periodu i otprilike shvatiti kada je nešto za djecu, a kada je nešto možda za odrasle. Evo, koliko je bilo naporno, je li bilo naporno složiti sami program i je li bilo kakvih korekcija u samom budžetu? Znamo da uvijek morate biti u tom budžetu, jel nekom, a to je poprilično izazovno. Je. Je, da, evo, web stranicu smo stavili u funkciju, ona će se svaki dan još dodatno nadopunjavati jer nije advent samo u promenadi i to je ona bitna promjena ovogodišnjeg adventa u Karlovcu, što će zaista biti na velikom području grada, na različitim lokacijama će biti svakakvih događanja i nije samo vezano uz glazbeni program, nego će biti tu i kulture, i sporta, i izložbi, i predstave, i tako dalje. I zbog toga smo jako sretni. Da je bilo lagano posložiti. Mislim, bilo je tih događanja i prije, ali je bilo potrebno sada to sve objediniti. Što smo ove godine uspjeli napraviti? Grad Karlovac je bio proveo javni poziv svima zainteresiranima koji su se htjeli javiti, a javio se dosta veliki broj, dobili smo nove lokacije, dobili smo i nove programe, što nas iznimno veseli, znači da je i civilni i privatni sektor jako aktivan i kreativan, što nas posebno veseli i to ćemo i dalje podržavati od narednih godina i sad bih još se u jednom trenutku će se puno jače aktivirati i privatni sektor, odnosno ugostiteljstvo, i čemu se posebno veselimo. Ako postoji aktivnost, znači da postoji ipak i zarada, odnosno da naši ugostitelji ili oni koji dolaze iz nekih drugih gradova na advent nuditi svoj sadržaj na kućicama, takozvanim popularnim, da ipak vide svoju priliku za zaradu, što puno govori o samoj manifestaciji i o samom gradu Karlovcu. Jesu li zapravo ti ugostitelji koji su ranijih godina bili, evo prošle godine ste bili također ovdje gdje ste najavljivali advent u Karlovcu, kakve su povratne informacije? Jesu li doista zadovoljni sa onime što im je pruženo od grada, plus naravno svi ljudi i gosti koji posjećuju naš advent? Gledajte, ja vjerujem da smo mi postigli jednu dobru sinergiju, jednu dobru komunikaciju sa ugostiteljima i da smo sa svoje strane učinili maksimum. Naravno, uvijek ima prostora za poboljšanje, ali smatram da u ovom trenutku smo zaista uložili dosta velike napore da pomirimo, neću reći pomirimo, ajde, možda nije prava riječ, ali sadržajno smo obogatili program, dali motiv zašto bi posjetitelji trebali izaći, doći na advent, ne samo, ne govorim samo našim dragim Karlovčanima, povećava se i broj drugih posjetitelja upravo zbog programa i zbog promocije, ajmo u krajnjoj liniji reć, a u ostalom ne radimo mi to sami zbog sebe jer zabava košta, koliko znamo svi, radimo to zbog nas, zbog naših građana, zbog turizma, zbog prometa i potrošnje, i mislim da su i to prepoznali ugostitelji. Nijedna manifestacija u gradu Karlovcu ne može imati epitet loše posjećene manifestacije. Dapače, upravo svake godine sve više broj posjetitelja, što domaćih, lokalnih, što inozemnih i iz drugih dijelova Hrvatske, se povećava. Tako da mislim da smo na dobrom tragu i na dobrom putu, odnosno da radimo dobar posao. Apsolutno, ja mislim da ovo je jedno božićno raspoloženje i veselje, još u kontekstu, evo, danas nam započinje za nas, za Hrvatsko svjetsko nogometno prvenstvo. Da, evo, kroz par sati. Da, kroz par sati. Gdje vi gledate utakmicu? Mi ne gledamo utakmicu. Imate zabranu ili što? Nemamo zabranu, imamo posla.
Pa dobro, ali to je onak 90 minuta, nije to sad... Puno znači tih 90 minuta, a vjerujem da će naši pobijediti. Evo, to je jedino bitno. Ne moram ni gledati, samo neka pobjede. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, Danijela Peris, tu preko puta mene. Ajde da sad onako statistički i nekako plastično kažemo ljudima što nas to očekuje. Ima nekih ponavljanja, TBF koliko sam vidjela, Neno Belen. To je... Neno Belen nije ponavljanje. Neno Belen je bio dogovoren prošle godine, međutim još je bila aktualna korona i nije mogao, morao otkazati zbog... pandemije zbog COVID-a. Aha, pa ste preselili na ovu godinu. Pa se ove godine smo se uspjeli dogovoriti, baš nam je drago da će ove godine biti. Sjajno. Evo, ja ću sad prvo spomenuti advent u promenadi. Može. Koji počinje 16. prosinca. Počinjemo sa bajkom na ledom i na večer imamo koncert Damira Keđe. Onda nastavljamo 17. imamo sad već tradicionalnu adventsku utrku, koja počinje u 17 sati, a dodjela nagrada je u 18 na glazbenom paviljonu. Prijave su pristigle, ima puno zainteresiranih, još uvijek koji je zainteresiran i ko želi sudjelovati, neka se prijavi. Prijave se mogu ići direktno preko utrke.com ili preko naše adventske stranice ili preko Visit Karlovca, dakle na sva usta dajemo informaciju gdje se šta događa. Onda krećemo dalje sa događanjima ovog programa za obitelj, pa večernji koncerti. Ajde, ja ću ponovo malo neka imena za okruži. Dakle, imamo Zdenku Kovačića, Chips videoklips, Leteći odred, već smo ranije rekli Neno Belen, TBF, Pavel, Klapa Kambi, mislim da je to ja malo onako zaokret u glazbenom izričaju na ovom paviljonu i drago mi je za to. Kim Verson, Miro Ungar. Ima tu još malih iznenađenja, iako su oni već i tiskani na brošuri, odnosno na letku koji će biti dostupan svugdje i na web stranici, ali imam još nešto par sitnih iznenađenja, nećemo ih sad odmah najavljivati. U ovom obiteljskom dijelu, odnosno za klince, za klinceze, smo isto osigurali program gdje će biti i paint, face paintinga, i gdje ćemo imati mađioničarskih nastupa, predstava, igraonica, radionica, svašta nešto, i u Šancu smo osigurali upravo za njih dodatno klizalište, koje je onako malo više intimnije, nije toliko veliko kao ovo u Sokolskom, i ledeni tobogan kao jednu dodatnu atrakciju, i vjerujem da smo time malo još obogatili, proširili asortiman ponude adventa u promenadi. Nije li to klizalište do klizalište? Ma, klizalište do klizalište. Je, Sokolski dom je naše veliko, ja mislim da smo među tri najveća klizališta u Hrvatskoj. Nemaju gradovi tako velika klizališta kao što ga recimo ima Karlovac, mislim da su još dva grada u Hrvatskoj u igri, i on će biti u zimskom razdoblju dostupan kao što i svake godine. S tim da je od 16. do 31. prosinca besplatan ulaz za sve ljubitelje tih zimskih aktivnosti. Ovo u Šancu će biti dodatna atrakcija, dakle ledeni tobogan, i jedan manji upravo za klince, za klincezice, klizalište manjeg obima, manje kvadrature, daleko manja kvadrature nego što je Sokolski dom, i on će biti neposredno uz sam program na glazbenom paviljonu. Idemo se samo malo vratiti na izvođače ove koje ste pročitali i rekli. Što mislite, tko će biti ono baš boom? Evo, ja imam jednog favorita, ja ću reći poslije vas. A svi imamo svoje favorite, ja osobno... Ne kao osobnog, nego mislim da... Favoriti Neno Belen, apsolutno, ali nezahvalno je isticati nekog od tih renomiranih izvođača. Do sad nismo imali, recimo, gospodina Keđu. Damira Keđu, on nije još do sad bio, on se profilirao sad kao jedan, ima svoje albume, nosače zvuka. Vjerujem da nam je on novitet, Zdenka Kovačiček, Miro Ungar, Kim Verson. Ungar, ja sam sigurna će razvaliti. Ja sam sigurna isto tako. Toliko aktivan u godinama koje ima,
svaka čast, kapa do poda, da Bog da ja tako živjela. Evo, to je sve. I vama to želim, pročelnice. Što se tiče gospodina Keđe, negdje u listopadu je dao intervju baš u ovoj emisiji u kojoj ste vi danas ovdje i najavio je da će sudjelovati vjerojatno na adventu u Karlovcu, tako da evo za naše slušatelje i gledatelje koji misle da slabo radite, ipak ne ako ste već u listopadu imali neke kontakte i odlučivali o tome to tko će vam upotpuniti. Dogovara puno ranije, da morate puno ranije. Neki su nam promakli jer smo, evo, mislili smo da je rujan, konac kolovoza, početak rujan, dovoljno rano pripremati i dogovoriti određene izvođače koje smo htjeli, ali za sljedeću godinu ćemo biti pametniji. Idemo još jednu kratku pauzu. I evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, kako kaže ono, u dobrom društvu vrijeme brzo leti, to je točno. Osim promenade, advent se širi i na druga mjesta. Točno. Imamo po cijelom gradu, evo ja ću samo neke istaknuti koje smo, događanja koje smo prikupili kroz javni poziv. Imat ćemo, dakle, dječje radionice sviranja i upoznavanja životinjskog i biljnog svijeta u Šancu, imat ćemo božićnu predstavu plesnog studija, odnosno plesnog kluba Start u sportskoj dvorani, imat ćemo proslavu židovskog blagdana Hanuka u Šebetićevoj ulici. Ono što se meni osobno recimo jako sviđa je pjevna misa uz tamburaški orkestar i zbor u Rečici u crkvi Svetog Ivana Krstitelja i isto pjevna misa u nošnjama u crkvi Svetog Marka na stativama. Uz to već sad, kako sad 27. palimo prvu adventsku svijeću, 24. već možemo ići posjetiti izložbu ovih božićnih nakita, tradicijskih jaslica, dječjih igračaka i tako dalje u akvatici koja će imati božićnu svoju izložbu i to od 24.11. Turistička zajednica kreće sa javnim pozivom za najljepši karlovački adventski izlog. To je uvijek jedna topla, lijepa priča gdje se zaista naši trgovci daju si truda da dodatno pridodaju tom štimugu koji je, vjerujem, svima najljepši dio godine, samo da još bude snijega, da bude i bijeli božić. Imat ćemo adventske turističke ture i za individualno posjetitelje ili za grupe. U muzeju grada Karlovca će imati cijelo vrijeme 20% popusta na izložbu muzejskih suvenira. Paviljon Katlir je naš mali, mini, mega centar u kojem možete zaista naći jako puno stvari i suvenira koje podsjećaju na Karlovac. Oni će imati također tematski fotopoint koji je uvijek vrlo specifičan i vrlo, vrlo dobro osmišljen. Na starom gradu Dubovcu također žitna lađa će imati svoje božićne ture gdje će se na turama moći piti kuhano vino i fini paprenjaci. Na promenadi će, kad počinje advent u promenadi, imat ćemo i trodnevno događanje obrtnika, odnosno obrtnički sajam koji će trajati od 16. do 18. U organizaciji udruženja obrtnika i evo, tu isto iskorištavam sad priliku sve obrtnike pozvati da se uključe u taj sajam, da naši ljudi mogu vidjeti šta naši vrijedni obrtnici rade i to i konzumirati. U nacionalnom svetištu Svetog Josipa ćemo imati hvale vrijedan mozaik koji treba zaista pogledati i stalni postav sestre Samuele Premužić. U gradskom kazalištu Zorinom će biti puno, puno predstava. Imat ćemo tradicionalno kićenje božićnog drca ispred Zorinoma kao i svake godine gdje su naši školarci uključeni. To je uvijek jedno dodatno veselje. U gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić će biti različite kreativne radionice. A ovo što sad još dodatno dolazi, recimo u gradskoj četvrti, odnosno mjesnom odboru Turanj, ćemo također imati paljenje svijeća, adventskih. Puno je događanja i iskreno mislim da je najpametnije posjetiti stranicu Visit Karlovac, Advent u Karlovcu, pratiti Facebook stranicu, Instagram, društvene mreže, nazvati nas, mi smo tu, spremni smo za najljepši dio godine. Neko smo pričali kako imamo mali advent na malom prostoru, intimni advent prije jedno 3-4 godine, preskačemo ovu koronu sad, da. Sada ipak više ne možemo prijema mali advent, intimni. Rastemo, ali i dalje ostajemo intimni, ostajemo živahni, šaroliki, mirisni, ukrašeni, a to jedan advent treba biti. Apsolutno. Evo na kraju, apropo kućica, koliko tih ugostiteljskih ponuda će biti?
Ovako, na samoj promenadi će biti postavljeno 14 kućica adventskih, onih bijelih, što ugostiteljskih, što trgovačkih. Jednu smo ipak ostavili za humanitarnu aktivnost, za udrugu Ja kao Jakov, a ostale su, evo sad je, mislim da je završio jučer javni poziv za ugostitelje. Ako, ukoliko je još ostala koja kućica slobodno, raspisat ćemo ponovo javni poziv. Klasične adventske delicije očekujemo sa dobrim mirisima i čokolade, kuhanog džina, kuhanog vina, krem, kobasice, burgere, fritule, sve što se inače na Božić i na advent nudi i konzumira, to ćemo i mi u Karlovcu. Jesu li to naši karlovački ili ipak To je miks, to je jedan dobar i zdravi miks naših ugostitelja i trgovaca, dakle tu su i suveniri, ali svašta će se tu možda još kupiti. Imamo domaćih koji su naši vjerni pratitelji naših manifestacija, za koje evo, mi je baš drago da se svake godine javljaju, ali nas prate i vanjski i njima smo jako interesantno tržište, tako da mislim da radimo dobar posao. Evo na kraju, vi očito radite dobar posao, na nama, naš zadatak je zapravo da se dobro zabavimo. U to uopće ne sumnjam, jer imamo se oko čega zabavljati. Evo za kraj, ostavila sam novu godinu po prvi puta, ja mislim, evo ne znam, vjerojatno je na danima piva nekoć davno magazin bio. Magazin nije već dugo bio u Karlovcu, istina. Da, ali stvarno evo. Istina. Vjerojatno koliko sam ja u Karlovcu nije bio, ali bi se sjećala toga. Neobično izdanje, ali jako zabavno. Zapravo. Ja vjerujem da je program baš namijenjen za sve generacije, da ćemo probuditi malo dobre, pozitivne nostalgije. Mm-hmm. Dvije godine teške su iza nas, ajmo mi njih zaboraviti, ajmo mi lijepo, onako kak Bog zapoveda, ući u novu godinu. Prije magazina će nas zabaviti Rivers Band. Mm-hmm. Oni isto naprave, naši karlovački bendovi rade izvrsnu atmosferu. Ja jedva čekam. I pozivam sve. Samo da pitam, na novu godinu će program biti gotov u ponoć, u jedan? Na novu godinu, hvala vam na tom pitanju. Dakle, inače program je složen tako da će program kao program biti do 23 sata, ali kućice naravno i ugostiteljska ponuda će biti još nešto duže. A na samu novu godinu je program do 1 u noći. Eto. To je to. Mislim da je po toj zimi to čisto ok. Da, apsolutno. Koliko sam ja uspjela vidjeti, u 23 sata magazin započinje svoj mm-hmm. koncert. Ako mm-hmm. sam dobro zapamtila, očito dakle. Jesam. Vi ćete se naravno okupiti prije, ali prije toga uživajte u ovom blagdanskom raspoloženju i ono što je najvažnije, osim što sve svijetli, osim što sve lijepo miriše, volite i cijenite jedni druge. Pročelnica, hvala vam lijepo što ste bili Hvala vama na pozivu. Pozdrav!